Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja 1. kolovoza objavit će javni poziv za podnošenje zahtjeva za ostvarenjem prava na stambeno zbrinjavanje stanovnika zgrada i uklanjanje ostataka porušenih obiteljskih kuća koje su uništene ili oštećene zbog klizanja tla na području cijele Hrvatske. Uz to resorni ministar najavio je da će se od jeseni građani ponovno moći prijaviti za subvencioniranje stambenih kredita, ali i za energetsku obnovu javnih zgrada. Programom subvencija stambenih kredita za mlade, osim samih korisnika, zadovoljni su i u resornom ministarstvu, toliko da će ga od rujna početi ponovno provoditi. Prošle godine bio veliki interes za subvencije kredita za stambeno zbrinjavanje mladih ljudi i nakon toga odlučili smo izmijeniti zakon da to ne bude jednokratno, nego da radimo planski i da u sljedeće 3 godine budu 3 natječaja, počevši od ove 2018. 19. i 20. Više od 2320 mladih prošle godine ostvarilo pravo na natječaj za subvenciju kredita, a kako je otkrio ministar, ta je mjera imala izravan utjecaj na natalitet. Htio bih i napomenuti da je evo, u ovih 2320 obitelji koji koriste subvencionirani kredit do danas rođeno više od 200 djece, a znate da se za rođeno dijete produže subvencija za 2 godine. Mi smo u ovoj godini promijenili malo model subvencioniranja. Najbitnija stvar je da smo povećali sa 4 godine na 5 godina subvenciju, a za rođenje ili posvojenje djeteta ostaje isto produljenje od 2 godine. Banke koje žele sudjelovati u programu kreditiranja građana s kamatom manjom od 3,75% imaju rok do 6. kolovoza za prijavu na natječaj koji je raspisala Agencija za pravni promet i posredovanje nekretninama. Mi ćemo informirati građane o svemu, najprije o tome koje banke su izabrane, koje banke su dale kvalitetne i dobre ponude, a početkom rujna očekujemo i da će se mladi ljudi moći prijaviti na natječaj. Ministar je najavio nastavak još jednog projekta. Program POS-a ili društveno poticajne stanogradnje do sada je rezultirao s 8000 izgrađenih stanova u koje je ukupno uloženo 4 milijarde kuna. Mi ćemo u sljedećih godinu dana otvoriti izgradnju za minimum 1000 stanova i uglavnom su to gradovi kao Split, Zadar, Trogir, tu je Solin, Biograd na moru, Bol, Cres, Krk, Kraljevica, Lovran, Poreč, Vis i Vrsar. Dobra vijest stiže i za sve građane čije su kuće nastradale u klizištima diljem Republike Hrvatske. 1. kolovoza započinje zaprimanje zahtjeva za ostvarenjem prava na stambeno zbrinjavanje, a rok za podnošenje je 45 dana. Molim sve građane i načelnike, gradonačelnike da se prijave i u roku 45 dana ćemo imati točno sve informacije kojim našim građanima i na koji način bi trebali osigurati sigurni dom, sigurni stambeno rješavanje njihovih problema. Budući da je nedavno donesena odluka o povećanju iznosa bespovratnih sredstava za energetsku obnovu javnih zgrada, uskoro će biti objavljen i novi poziv ministarstva. Imali smo poziv u siječnju ove godine za javne zgrade gdje se javilo 448 zainteresiranih općina, gradova, županija ili državnih zgrada. Imali smo osiguranih 380 milijuna kuna, a više od 800 milijuna je bilo zahtjeva. Mi smo privremeno zatvorili taj natječaj, osigurali dodatna sredstva i 4.9. nastavljamo s tim natječajem. U novom natječaju ukupno će biti dostupna 1,110 milijuna kuna za energetsku obnovu zgrada javnog sektora. A kako je istaknuo ministar, Europska komisija je izmijenila uredbu te će sufinanciranje stambenih jedinica biti omogućeno i građanima. Takav bi natječaj, nadaju se u ministarstvu, mogao biti raspisan u ljeto iduće godine. U službenom posjetu Novskoj, najvećem gradilištu u Sisačko-moslavačkoj županiji, boravila je hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir. Domaćin gradonačelnik Marin Piletić ponosno je pokazao poduzetničku zonu te poduzetnički inkubator Pismo. Popričali su i s poljoprivrednim proizvođačima na gradskoj tržnici te obišli župnu crkvu Svetog Luke Evanđeliste.
Zapadnoslavonski grad Novska odličan je primjer povlačenja sredstava iz EU fondova. U poduzetničkoj zoni Novska u tijeku su radovi izgradnje upravne zgrade vodovoda. Prvi je to investitor u jednoj od najperspektivnijih poslovnih zona u Hrvatskoj. Gradonačelnik Marin Piletić ponosno ju je pokazao našoj zastupnici u Europskom parlamentu Marijani Petir. Naša poduzetnička zona Novska nalazi se na 85 hektara i evo nakon što smo je promovirali i pred ministrom, drago mi je da danas u Novskoj boravi u svom službenom posjetu i zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir, koja je upoznata od samih početaka osnivanja zone od 2007. godine, od formiranja, nastajanja, proširivanja. Evo, dočekali smo i 2018. godinu sa tek prvom investicijom. Drago nam je da je ona danas s nama i da će informacije o poduzetničkoj zoni kao i pokrenutim investicijama u gradu Novskoj podijeliti informacije i u Briselu i među svim kontaktima koje ima. Vidjevši rezultate rada, Marijana Petir čestitala je gradonačelniku i suradnicima na uspješnoj poduzetničkoj zoni. Jer koliko sam informirana, uspje kroz različite projekte koje je pripremio i kandidirao, uduplati proračun koji danas iznosi gotovo 80 milijuna kuna, što nije mala stvar za grad Novsku. Riječ je o projektima koji pokrivaju različita područja i segmente života, od socijalne, komunalne, društvene infrastrukture do poduzetništva. Petir dodaje kako je upravo ova zona na idealnoj lokaciji uz autocestu, te je samo na sat vremena vožnje od Zagreba. Postoji sva potrebna infrastruktura i spremna je za ulaganja. Iskoristila je priliku obići i budući centar gaming industrije u Novskoj. Ovo je projekt koji je u potpunosti financiran sredstvima Europske unije, što znači da je Europska unija prepoznala ideje koje se ovdje razvijaju u Novskoj, jer su one inovativne i kreativne. Mislim da je Novska prepoznala u stvari pravi trenutak za razvoj gaming industrije, koja je u Hrvatskoj u začecima, ali ima izvrsne pojedince. Ako ih se okupi sve na jednom mjestu, vjerujem da možemo napraviti jedan veliki dobar poduhvat koji će nam donositi i novu dobit i nova radna mjesta. Poduzetnički inkubator Sisačko-moslavačke županije vrijedan je 25 milijuna kuna. Nositelj projekta je Razvojna agencija Simora. Projekt je specifičan upravo zbog toga što mi danas ovdje u Novskoj obnavljamo dvije zgrade za potrebe poduzetničkog inkubatora za gaming industriju, čime zapravo Novsku i cijelu Sisačko-moslavačku županiju želimo brendirati u jednom novom svjetlu, u jednoj novoj grani industrije, dakle razradi i inovaciji videoigara. Dobra je vijest što je potreba za radnom snagom u ovom dijelu industrije poprilično velika. Prema podacima Hrvatske gospodarske komore i njihovog klastera proizvođača videoigara, 300 ljudi bi trebalo zaposliti tu industriju godišnje. Uz podršku Ministarstva rada, ovdje u poduzetničkom inkubatoru u rujnu kreće edukacija za prvih 50 polaznika čije prekvalifikaciju financira Ministarstvo rada i Hrvatski zavod za zapošljavanje. Novska je ovim projektom poduzetničkog inkubatora poslala poruku cijeloj Europi da su dobrodošli svi oni koji se ovom industrijom žele baviti, da grad Novska nakon što opremi zgrade kreće sa programom sufinanciranja poduzetnika početnika. Gdje će svaki tehničar za razvoj videoigara moći dobiti 65.000 kuna bespovratno, ovdje u ovim prostorima dobiti na korištenje svu potrebnu opremu i prostor. Nakon drvne i tekstilne industrije te bogate poljoprivrede, Novska kreće u razvoj digitalne tehnologije, u razvoj videoigara, u razvoj nove gospodarske grane. Dobar glas ovom projektu u Europskom parlamentu dala je i zastupnica Marijana Petir. Uz poduzetnički inkubator smještena je i gradska tržnica, stoga su gradonačelnik i naša europarlamentarka obišli male poljoprivredne proizvođače koji svoje domaće proizvode prodaju upravo na ovoj tržnici. I ovim putem želimo poručiti svim novljankama i novljanima da kupuju od naših poljoprivrednih obiteljskih gospodarstava ovdje iz Novske, ovdje iz Slavonije, jer je domaće i hrvatsko najbolje i jako je kvalitetno, to mogu posvjedočiti jer sam proputovala kroz puno država svijeta i probala različitu hranu i različite okuse, ali i ja i moji kolege uvijek se rado vraćamo hrvatskim proizvodima zato što su stvarno kvalitetni, jako dobri. A podršku Marijane Petir u Europskom parlamentu poljoprivrednici će zasigurno uvijek imati. U Dugom Selu je održana konferencija za medije na temu aktualnih događaja i planiranih projekata u gradu. Gradonačelnik Nenad Panijan naveo je koji su projekti u pripremi,
a da su usmjereni isključivo prema razvoju grada i boljitku života građana. U Dugom Selu je gradonačelnik održao konferenciju za medije na temu aktualnih događaja i planiranih projekata koji su isključivo usmjereni na razvoj grada i bolji život građana. Osvrnuo se na rebalans proračuna. Cijelu ovu situaciju blokiranja poslovanja grada i sazivanja sjednice gradskog vijeća najbolje je prokomentirao jedan od naših sugrađana s kojim sam pričao neki dan. On je rekao da građane ne zanima kada i koliko puta se budemo mi sastajali, jesu li i kada gradski vijećnici na godišnjem odmorima, te kako se pojedine stavke prikazuju u proračunu. Građane zanima rezultat, da se projekti provode, te da se grad razvija. Upravo interes oko razvoja grada Dugog Sela pokazuje gradonačelnik, koji želi da njegovi građani imaju što bolje uvjete za život u svom gradu. Zato rade na brojnim projektima koji bi poboljšali stanje u gradu. Ja kao gradonačelnik želim da Dugo Selo kroz ovaj rebalans proračuna koji moramo donijeti, te kroz proračune u nadolazećim razvojima osiguramo našim građanima sljedeće. A to su ovi projekti koji su do sada realizirani, to jest ili su u fazi realizacije ili su već potpisani u iznosu od 16.600.000 kuna do 1.7. ove godine. Ti su projekti reciklažno dvorište koje je već pri kraju, zatim Omladinska ulica u Ostani koja je također pri kraju, program 54+ rada življenja za starije generacije je krenuo od 1.7. Zatim energetska obnova zgrade gradske uprave, energetska obnova glazbene škole, obrazovno-informativne aktivnosti za gospodarenje otpadom te gospodarenje otpadom sve u iznosu od 16.600.000 kuna. To su sve novci EU fondova, bez našeg udjela. Konferencija je održana ispred budućeg projekta, a više o njemu nam je otkrio gradonačelnik. Zato što smo napokon dobili priliku da ne samo vlastnim novcem, nego i novcem aglomeracije taj HIC dovedemo u funkciju, to je san generacija prije, star već 20 i nešto godina. Prije par godina ga dobili smo ga i u vlasništvo od županije. Sada imamo i projekt koji smo malo preinačili i taj bi samo za robo fazu donio 14 milijuna kuna investicija u ovome gradu. Ne samo to, tu imamo još i obilaznicu koju smo isto dužni napraviti, koja je između spojna cesta između dva nova nadvožnjaka kroz gospodarsku zonu. Ono što je najvažnije, opremiti gospodarsku zonu. Cijena te ceste je 9 milijuna kuna. Mi sami ju ne možemo isfinancirati. Dobili smo priliku da je tu dobijemo 6-7 milijuna kuna. Znači, to su sve investicije u iznosu od skoro 40 milijuna kuna koje možemo započeti ove godine, a realizirati u idućih par godina. Zato je rebalans proračuna važan. Zanimalo nas je što je u planu u bliže budućnosti. Sljedeći plan je, nadam se da će do kraja 8. mjeseca ili početkom 9. mjeseca biti novo vijeće kada ćemo donijeti rebalans proračuna i nakon toga već radimo svi zajedno proračun za iduću godinu. Sve ove stavke će biti isto u tom proračunu. Potrebna su i neka zaduženja da bi mogli otvoriti nove ulice, da bi mogli skupljati novi komunalni doprinos, izgradnjem novih objekata i na taj način ovome gradu i ovome centru donijeti novi život. Do tada jedino preostaje čekati novu sjednicu gradskog vijeća, koja bi trebala biti održana krajem kolovoza ili početkom rujna. Treba vidjeti hoće li gradski vijećnici iz drugog pokušaja podržati rebalans proračuna. U Krapini su počeli radovi izgradnje produžetka ulice Frana Galovića, kojim će se povezati cesta koja vodi sa Zagorske magistrale prema gospodarskoj zoni i prema gradu Krapini. Tom novom spojnom cestom će se preusmjeriti teretni promet i bit će manja gužva u centru Krapine. Grad Krapina se prijavio na natječaj programa ruralnog razvoja kroz mjeru 7.2 za izgradnju produžetka ulice Frana Galovića. Kroz natječaj su odobrena sredstva za izgradnju te ceste te se moglo prići njezinoj izgradnji. Čime će se povezati cesta koja vodi sa Zagorske magistrale prema gospodarskoj zoni, prema gradu. Na taj način siguran sam da će se rasteretiti dobar dio prometa kroz centar grada, ali isto tako povezat će se i gospodarska zona sa centrom kao i centar sa gospodarskom zonom. Sigurno će to biti puno kvalitetnije povezivanje. Na natječaj za postupak javne nabave pristigle su 4 ponude zainteresiranih izvođača radova. Odabrana je najjeftinija ponuda tvrtke Jedinstvo, tako da je potpisan ugovor u vrijednosti negdje oko 3.155.000 kuna za izgradnju ove ceste.
Ono što moram reći, napravit će se cesta širine 7 metara sa nogostupom od 1,60 m, javna rasvjeta, postavit će se DTK mreža. Isto tako, ono što je u sklopu ovih radova, morat ćemo izmjestiti 20 kV kabel. Rok izvođenja radova je 8 mjeseci, te će nakon toga poslovna zona moći prodisati punim plućima. Vidimo da niču novi objekti. Ono što čekamo, to je, imamo nekoliko zainteresiranih investitora, no međutim ono što sad čekamo da se otvori, odnosno formira nova zemljišna knjiga za katastarsku općinu Krapina Jug. S obzirom da je ovdje napravljena nova katastarska izmjera u suradnji sa Državnom geodetskom upravom, tako da ćemo imati praktički čistu situaciju što se tiče zemljišta, praktički sve parcele će biti 1/1, nakon toga će biti puno lakše ići u otkup i sve ono što drugo što nam je potrebno. Još jedan projekt će doprinijeti razvoju ove gospodarske zone, ali on će se provoditi kroz nekoliko godina. Prije nekoliko dana otvoren je natječaj od strane Hrvatskih cesta za izgradnju druge faze spojne ceste od Začitija do Krapine. To je faza koja ide do Lepajaca. Dakle, nakon izgradnje te druge faze će ići treća faza od vatrogasnog doma, odnosno od Lepajaca prema Krapini, i ono što smo tražili od Hrvatskih cesta, evo što je na neki način i odobreno i na čemu se sad radi, da ta treća faza dođe i ovdje do same gospodarske zone u Krapini, odnosno da se spoji na ovu cestu D206. Cesta D206 koja vodi kroz sam centar Krapine prema Petrovskom i dalje prema Pregradi će se izmjestiti iz samog grada, te će se napraviti nova dionica od gospodarske zone prema Tkalcima, što će još više unaprijediti život stanovnika Krapine. Slijedi pregled kratkih vijesti. Iz općine Lekenik obavještavaju roditelje djece koja pohađaju osnovnu školu, a imaju prebivalište na području općine Lekenik, kako će se početkom rujna početi prikupljati zahtjevi za sufinanciranje kupnje udžbenika i pripadajućih dopunskih sredstava. Naime, općina će sufinancirati iznos od 300 kuna po učeniku. Stoga iz općine mole roditelja osnovnoškolaca da sačuvaju račune od kupnje udžbenika te da prate web stranicu općine Lekenik, na kojoj će biti objavljen datum početka prikupljanja zahtjeva. Općina Jasenovac zajedno s tamošnjom udrugom branitelja i ove će godine prigodnim programom obilježiti 23. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Oluja, te Dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Ove godine obilježavanje tih značajnih datuma u Jasenovcu će se održati u subotu 4. kolovoza. Ujutro tog dana u 9 sati tako je predviđeno polaganje vijenaca i paljenje svijeća ispred spomen obilježja u parku u centru Jasenovca. Poslije toga obiće se sva spomen obilježje mjesta stradavanja u Tancu, Višnjici i Uštici. Osim polaganja vijenaca, u Uštici će se služiti i sveta misa od 11 sati, a od 16.30 na rasporedu je memorijalni nogometni turnir za poginule hrvatske branitelje, čije je finale na rasporedu dan iza, u nedjelju 5. kolovoza. Punom parom radi se po zagrebačkim ulicama. Završeni su radovi na križanju ulice Svetice i ulice Kneza Branimira. Zagrebački gradonačelnik zajedno sa suradnicima je obišao mjesto radova. Stavljena su dva sloja asfalta, a radovi su trajali 5 dana. Ukupna vrijednost radova je 2 milijuna kuna. Zanimalo nas je koliko je do sada potrošeno novca za radove na zagrebačkim ulicama. Do sada je potrošeno ukupno cirka 20 i nešto milijuna kuna, a plan ćemo vidjeti koliko uspijemo ispucati plan do početka školske godine. To ćemo onda znati. Osim što su obnovljene prometnice na najprometnijim ulicama, obnovljena je rasvjeta i to dio križanja sa Ksaverskom cestom do raskrižja sa Leom Hermana Bolea, na kojoj je zamijenjena stara i dotrajala te postavljena nova javna rasvjeta. Radi se o kompletnoj rekonstrukciji postojeće rasvjete koja je bila zastarjela na ovjesima, znači bili su stupovi sa jedne i druge strane, pa na sajlama lampe, zamijenjena je sa LED rasvjetom, ukupno je zamijenjeno postavljeno nova 32 stupa rasvjete, ekološki puno prihvatljivije, smanjili smo potrošnju električne energije na pola u odnosu na prethodno stanje. I jasno, s obzirom na ove nove ekološke standarde, rasvjeta je usmjerena prema dolje. Ukupna vrijednost radova je 600 000 kuna bez PDV-a.
uobičajeno brojne goste iz zemlje i inozemstva i ove će godine Hrvatska Kostajnica biti domaćin Press Film Festivala. Već četvrti po redu, festival će trajati od 30. do 31. kolovoza, a ove godine posvećen istraživačkom novinarstvu. Press Film Festival među rijetkima je u svijetu posvećen novinarima i fotoreporterima. Već četvrtu godinu organizira ga EKS, ekološko-kulturna scena iz Hrvatske Kostajnice. Prepoznat više u široj zajednici nego u lokalnoj kostajničkoj sredini, festival podupiru Ministarstvo kulture, Društvo hrvatskih filmskih redatelja i Sisačko-moslavačka županija. Prije 4 godine smo krenuli kao festival posvećen ratnom novinarstvu, zatim smo odlučili da svake godine to bude neki druga tematika. Nakon ratnog novinarstva smo imali putopise, prošle godine smo imali kao emigrantsku krizu, to je bilo ovako dosta specifično i aktualno za našu regiju i ove godine smo na neki način odlučili da obradimo istraživačko novinarstvo. Evo, ja vam mogu već i za iduću godinu najaviti, iduću godinu ćemo imati crnu kroniku. Jednostavno, to su teme koje prekupljaju i publiku, a i zanimljive su i samim novinarima koji nas posjećuju. Ove godine Pavlić najavljuje priznata novinarska i fotoreporterska imena iz regije kao i nagrađivane filmove. Nekako smo mi Kostajnicu tu odredili da to bude tih dana i okupljalište. Mi ćemo početi 30. kolovoza kada ćemo prikazati Život od milijun dolara autora Roberta Zubera Tomića. To je zapravo jedan dokumentarac o maloj Nori Šitum. Zatim ćemo imati od Igora Čoke i od Marine Kovačević koji su obradili istražni jedan zatvor u Beogradu. Vidjet ćemo i izložbu Igora Čoke i pogledati kratki film Zapisi iz ćelije broj 12. Sutradan 31. kolovoza u Hrvatskoj Kostajnici ćemo krenuti sa jednom radionicom starih fotografskih procesa koje će nam voditi Miroslav Rbutina Arbe. Znači, publika i naši gosti će imati priliku u radionicama upoznati se sa mokrim koloidom. Zatim ćemo imati projekcije filma Odgođena revolucija od Vorkapićke i od Globačnje Kvartine. Zatim ćemo imati film od Nebojše Slijepčevića Srbenka. Festival za koji su projekcije predviđene u Kostajničkom hotelu Central pratit će i brojni popratni sadržaj. Festival po samoj svojoj značaju ne samo da ima filmsku vrijednost, on ima više aspekte. Ovakve vrste festivala su specifične, znači nisu oni široki festivali koji imaju široku lepezu. Ovo je baš specifičan, znači, za novinare, ali jako je zanimljiv za publiku, što se pokazalo svih ovih godina. Znači, mi smo pokrenuli u čast Gordanu Ledereru, zato što Hrvatska Kostajnica ima na neki način ima specifično mjesto i spomen obilježe čovjeku koji je poginuo obavljajući svoj profesionalni zadatak. Tu su i njegove kolege Rusi koji su poginuli također nesretnih 90-ih kad su novinari čak više bili na meti neprijatelja nego što su bili vojnici. Festival, što se pokazalo i tijekom prijašnjih godina, svakako će utjecati na prepoznavanje brojnih turističkih potencijala Hrvatske Kostajnice izvan lokalnih granica. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.